diše, poslije se trudiš, ma idi i ne greši više. Davno smo jednom okusili što je rado. Evo Pamela, došli smo i do našeg genijalnog pokrovitelja, NATO centra zdravlja, sa nama je gospodin Bernard, dobar dan. Dobar dan. Rekla si da si gledala i poslije našu emisiju skoro redovito i da si vidjela Jumeiho metodu i da bi htjela probati Jumeiho. Obavezno. Dosta, znaš sam da dosta teči, bavi se sportom i baš će biti to dobro da zakaljiš, da se malo čak i boli. Aha, zato ćemo pitati gospodina Bernarda, što je to Jumeiho metoda? Evo, Jumeiho metoda je jedna metoda koja će pomoći Pameli, evo, da bude u još boljoj kondiciji pjevačkoj, u još boljoj kondiciji plesačkoj naročito. Ja predlažem da krenemo. Može? Ajmo. Kaže mi Pamela, zbog čega si došla, šta te muči? Ovako, evo, kako puno putujemo, uglavnom sam ja šofer, tako da često sjedim po 3-4 sata u komadu u istom položaju, pa me zna nekad to je dio leđa malo bolit. Iako dosta treniram, međutim nekad osjetim, pogotovo ako spavam na jako mekanom krevetu ili negdje, da me zna ako ujutro zaboliti, znači oko križa i ovaj mišić koji tu u biti podržava i kiče. Jesi imala kakve operacije, nešto, ozljede neke, jače padove? Nikad ništa. Ništa, no, okej. Okay. Ok, Pamela, sad ćemo te pregledati. Pogledat ću je li ima kakvih restrikcija, da li je nešto napeto, da li negdje vuče u tijelu, tako ti probe se opustit. Da bolje pjevaš. To što ja radim se zove Jumeiho, to je jedna japanska metoda, međutim, ja sam u tu metodu ubacio još neke elemente iz osteopatije i tako, znači nije to onako školski ta metoda, ali je svejedno korisno. Ok, samo se opusti. Lako je sve, uvijek kad imam te, vjeruj bilo gdje sam, znam da tvoja jesam, to ti kaže sjaju mojim očima. Lako, lako je sve, jer ti ne ostavljaš me. Kad ti se ne smiješim, znam da tada griješim. Evo na Pamelinom licu mogu vidjeti da je Jumeiho metoda nešto fenomenalno, je li tako? Stvarno sam se opustila, baš mi je ovo trebalo ovako, kad je vani ovako neko tmurno vrijeme, malo sam se ukočila i baš sam sad. Znači, spremna si za predstavljanje Hrvatske na Eurosongu u Oslu. Tako je. Da li ta metoda pomaže za cjelokupni organizam? Da, osoba bude euforična, ne trebaju mu uopće one male tabletice. Dobro. Evo, zadnji put kad je bila, ja kažem, onda je pobjedila na Dori. Sad vidit ćemo koliko ova uspješna metoda za pobjedu na Euroviziji. Ako pobjedu na Euroviziji, ja ću ti svaki tjedan dolaziti. Evo, kao što možete vidjeti, doći u NATO centar za zdravlje je čista pobjeda. Hvala vam lijepo. Tebi hvala lijepo što si bila gošća. Naravno. Evo ga, ugostit ćemo te opet nakon pobjede na Eurosongu. Može. A vi dalje gledajte Lifestyle TV.